Pozdrav svima. U ovom videu riješit ćemo 40. zadatak sa ovogodišnje mature iz matematike. Dakle, ljetni rok održan 27.6.2024. godine. Jedini zadatak koji je nosio 4 boda. Dakle, ovako. Moramo odrediti parametre a i b, koji su realni brojevi, takvi da za funkciju f od x jednako ax kroz bx plus 8 vrijedi da je slika funkcije cijeli skup realnih brojeva bez broja 5 i derivacija funkcije u točki 20 iznosi b kroz 10. Te imamo dodatni uvjet da je funkcija rastuća na cijeloj svojoj domeni. Iz prvog uvjeta zaključujemo da funkcija ima horizontalnu asimptotu koja glasi y jednako 5. Da bi iskoristili ovaj uvjet, napisat ćemo invers ove funkcije. Dakle, prvo pišemo y je jednako ax kroz bx plus 8 i tražimo invers ove funkcije. Napravit ćemo prvo unakrsno množenje, dakle y što množi bx plus 8 jednako je ax. Zatim se rješavamo zagrade bxy plus 8y jednako je ax. Bxy minus ax jednako je minus 8y. I zatim nakon što izlučimo x, ostaće nam by minus a jednako minus 8y. Odnosno, x iznosi minus 8y kroz by minus a. S obzirom na horizontalnu asimptotu, inverzna funkcija mora biti prekinuta u točki y jednako 5, odnosno nazivnik mora biti jednak nuli. By minus a jednako je nula i sad uvrštavamo umjesto y broj 5. Dakle, pisat ćemo 5b minus a jednako nula, odnosno a iznosi 5b. I ovaj uvjet će nam poslužiti nešto kasnije. Sada idemo iskoristiti drugi zadani uvjet, a to je da je derivacija funkcije u točki 20 jednaka b kroz 10. Funkciju ćemo derivirati prema pravilu kvocijenta. Dakle, stavljamo prvo nazivnik na kvadrat. Deriviramo brojnik, rezultat je a, i množimo sa nazivnikom prepisanim. Oduzimamo brojnik pomnožen sa nazivnikom deriviranim, a to je samo b. I sada, nakon što sredimo ovaj izraz, dobit ćemo abx plus 8a. I promjenom poretka u ovom sljedećem izrazu možemo pisati također minus abx. U nazivniku je i dalje bez promjene bx plus 8 sve na kvadrat. I sada ćemo naravno uvrstiti točku 20 u izraz za prvu derivaciju, dakle f
f derivirano od 20 iznosi nakon ovog kraćenja, brojnik se ne mijenja, 8a, a jedino mjesto gdje ćemo uvrstiti ovu točku 20 je u nazivniku, pa ćemo imati ne više bx plus 8 na kvadrat, nego 20b plus 8 na kvadrat. I kako je zadano da je f derivirano od 20 jednako b kroz 10, uvrstit ćemo ga ovdje na desnu stranu. I sada koristimo ovaj uvjet a je jednako 5b. To ćemo ubaciti ovdje. 8 puta 5b je onda jednako 40b. Možemo b i b pokratiti i napraviti unakrsno množenje, tako da je 400 jednako 20b plus 8 sve na kvadrat. Ako ovo korijenujemo, dobit ćemo dva različita rješenja za nepoznanicu b, odnosno parametar b. Dakle, 20b plus 8 može biti jednako pozitivnom korijenu iz broja 400, to je 20, i 20b plus 8 može biti jednako i minus 20, no vidjet ćemo koje ćemo rješenje na kraju uzeti. 20b je ovdje jednako 12, a ovdje 20b je jednako minus 28. Ovdje ćemo dobiti 12 dvadesetina ili 3 petine, a ovdje će rezultat biti minus 7 petina. No sad se treba vratiti na dodatni uvjet u samom zadatku da je funkcija rastuća na cijeloj svojoj domeni. Ako pogledamo izraz sređeni za prvu derivaciju, u nazivniku imamo kvadrat izraza bx plus 8, a u brojniku nam je ostalo samo 8a. Ako je funkcija rastuća na cijeloj svojoj domeni, tada je njezina prva derivacija uvijek veća od nule. I zbog toga brojnik 8a mora biti veći od nula. A s obzirom da je a jednako 5b, onda to znači da mi moramo uzeti ovaj pozitivni b kao rješenje, a zanemariti ovaj negativni. I sada još pronađemo i drugi parametar, a je jednako 5b, odnosno 5 puta 3 petine. Tako da parametar a iznosi 3. Dakle, na crtu za odgovor pišemo parametar a je jednako 3, a parametar b iznosi 3 petine. I uz ova dva parametra, graf naše funkcije izgleda ovako. Nacrtan je crvenom bojom, a plavom bojom je označena horizontalna asimptota koja glasi y jednako 5, odnosno u toj petici je jedini prekid slike ove funkcije. I to bi bilo to. Hvala svima na pažnji i lijep pozdrav!